Evo, sa radošću i ponosom mogu reći da se naš Miro kao narodni kandidat odlučio ući u utrku za predsjednika Republike. Kada gledamo sva ta dosadna lica, nekakve naučene fraze, svi smo se mogli složiti da ova predsjednička kampanja bila jako dosadna. Dakle, da nije bilo ovoga s Ukrajinom i napada, dakle, vezan uz ovaj potez s Ukrajinom, svjedočili bismo jednoj jako dosadnoj predsjedničkoj utrci. Sa Mirovom kandidaturom građani Hrvatske dobivaju narodnog kandidata, čovjeka koji narod nikad nije napustio, koji je s 19 godina odustao od upisanog fakulteta, uzeo pušku, otišao braniti Hrvatsku, ali koji se nije kao neki nakon rata, dakle, prodao i, ne znam, svrstao se uz vladajuće. Ništa mu nije poklonjeno. Sjetite se kako se suprotstavio Ivi Sanaderu na prepunoj sinjskoj pijaci kada su micali ploču koju je postavio general Gotovina kada mu je Miro rekao: razbojniče, doći će i tebi kraj. Nakon toga izbačeni iz sinjske alke. U međuvremenu je bio profesionalni vojnik, što nije nevažno u ovim okolnostima moguće ratne eskalacije. To je jedini kandidat koji zapravo poznaje vojsku, zna što je rat, zna što je obrana, a mnogi filozofiraju o tome. To je jedini kandidat koji je djelima pokazao da je uz narod, jedini gradonačelnik koji je odbio u vrijeme onog nametanja suludih mjera za koje se sada svi slažu da su bile sulude, koji je odbio uvesti COVID potvrde, ali i jedini kandidat sa konkretnim rezultatima. Ja jedva čekam ove elitiste, ove snobove, da počnu propitivati njegovu nesposobnost ili obrazovanje. On je na djelima pokazao kakav je političar. Sinj po prvi put nakon 30 godina ima pozitivan prirodni prirast. Ima rast zaposlenosti veći od 20%. Evo, Primorac obećava da će, kada postane predsjednik, iako to nisu njegove ovlasti, da će uvesti besplatne vrtiće. Odnosno, da će on to inicirati. Miro je to već napravio u Sinju. Sinj ima i besplatan vrtić i najniže poreze zbog čega ljudi imaju više plaće. Ali ono što je jako važno, Miro je prvi kandidat koji izlazi sa konkretnim programom pred birača. Jer predsjednik može inicirati referendume i Miro u 5 godina svoga mandata obećava 5 referenduma. Ja očekujem da druge predsjedničke kandidate i političke stranke pitate o tim referendumima. Nadam se da ćete ih pitati. Važno je čuti što i oni misle o tome, radi onih koji vas čitaju, gledaju i slušaju. Miro traži 5 stvari. Prva, to je njegova prva odluka, odnosno prvi referendum kojeg će inicirati, slanje vojske ne u Ukrajinu, nego na državnu granicu kako bi se zaustavili ilegalni migranti na kritične točke, ali isto tako i ograničenje uvoza strane radne snage. Referendum broj 2, zaustavljanje poreza na nekretnine koji gazi naše male ljude i iznajmljivače, a pogoduje ovim turističkim hotelskim kućama. Isto tako uvođenje zakona o porijeklu imovine, da se nagaze one koji su se stvarno obogatili na račun hrvatskih građana. 3. referendum, zabrana javnog financiranja institucija i udruga koje ne poštuju deklaraciju o Domovinskom ratu. Dakle, onaj ko pljuje po hrvatskoj državi, ko ne poštuje Domovinski rat, a znamo što novosti rade, ne može biti javno financiran. On može djelovati, ovo je slobodna zemlja, može djelovati na tržištu, ali ako ne poštuješ deklaraciju o Domovinskom ratu, ne možeš biti, majstore, javno financiran. 4. referendum. Zato su se zalagali i neki bivši predsjednici s lijevog spektra. Ograničenje mandata manjinskih zastupnika. Dosta je Pupovčevog i Kajtazijevog haračenja. Manjinski zastupnici ne mogu odlučivati o Saboru i o vladi. I 5. referendum, koji sam siguran će izazvati veliku buru u javnosti, a nužno nam je potreban, jer vidimo kako se u Zagrebu sad gura ta, imamo kampanju kojom se gura ta prerana seksualizacija djece i nametanje rodne ideologije, referendum o zaustavljanju rodne ideologije u našim vrtićima i školama. Ovo je 5 zdravorazumskih referenduma.
tražim očitovanje drugih političkih aktera i predsjedničkih kandidata o ovim referendumima, a hrvatski građani konačno imaju koga birati. Imaju birati narodnog kandidata, ne nekoga kome ne znam, ovo gnjezdo na Zrinjevcu sve dalo, ili nekoga koje je dobio sve na pladnju i koje je jeo sa zlatnom kašikom, nego nekoga koje sa svojim radom, svojom hrabrošću, svojim poštenjem, ali uz potporu naroda, napravio sve što je napravio u politici. Drugačiji kandidat, potpuno drugačiji profil, netko ko građanima neće ponuditi niti lijepu fasadu, niti naučene fraze, ali netko ko osjeća ovaj narod, a to je ovim vremenima ključ. Evo, hvala, ako ima pitanja, na raspolaganju smo.